Svetkovinu svog nebeskog zaštitnika proslavila je župa Svetog Petra Boninovo. Svečano večernje misno slavlje predvodio je katedralni župnik Don Stanko Lasić u koncelebraciji sa župnikom župe Svetog Petra Don Antom Burićem i drugim svećenicima. Sveti Petar predstavlja učiteljstvo i tradiciju, a Sveti Pavao puteve širenja kršćanstva, obilježja koja bi i danas trebala označavati život kršćanima. U Žitnici Rupe otvorena je izložba Dim priča o Duhanu. Ova izložba plod je među muzejske suradnje Dubrovačkih muzeja i Zagrebačkog etnografskog muzeja, a riječ je o kraljici među biljkama, kako su nazivali Duhan. Izložba je predstavila dvjestotinjak predmeta, videomaterijale, kao i brojne fotografije, a najstariji predmet datira iz 16. stoljeća. Autorica izložbe je Marija Živković, a od kada je postavljena u Matičnoj kući 2015. izložba je ostvarila četiri svi zainteresirani izložbu mogu pogledati do 30. srpnja ove godine. Kao etnolog sam uspjela naći zapise o tome, dakle, koji se odnose na kraj 19. stoljeća, početak 20. kad se kod nas Duhan počeo u većem broju uh, saditi. Sutra će se na Lokrumu održati program Sveti Benedikt i Lokrum. Povod ovom događanju koji organizira javna ustanova Lokrum u suradnji s katedralnom župom Velike Gospe u Dubrovniku je obilježavanje blagdana Svetog Benedikta, zaštitnika Europe, koji se slavi 11. srpnja. Predviđena su dva predavanja koja će održati Eva Žile i Ozo Milanović, kao i misa koja će se slaviti ispred crkvice navještenja blažene djevice Marije na Lokrumu. Osiguran je besplatan prijevoz brodom koji iz polazi u 9.30. Obljetnički Midsummer Scene festival ove je godine pripremio bogate kulturne sadržaje. Povodom pete obljetnice na festivalu se prvi put predstavljaju poljski umjetnici s predstavom H2O Hamlet to Ophelia, koja će se održati u ponedjeljak 2. srpnja u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik s početkom u 21.30. Festival Midsummer Scene projekt je grada Dubrovnika i turističke zajednice grada. Sutra na programu Dubrovačka televizija od 18 sati budite uz intervju tjedna u kojem gostuje Željko Raguš, predsjednik Dustre, dok od 19.5 možete pogledati reportažu Predziđe Zidina.